Druga Petrova. Drugo Petrovo pismo upućeno je istoj skupini crkava kao i njegovo prvo pismo. I najvjerojatnije ga je napisao s iste lokacije u Rimu. Postao je svjestan činjenice da će uskoro umrijeti, a dokazi koje nam pruža rana tradicija govore da su rimske vlasti pogubile Petra tijekom vladavine cara Nerona. Ovo pismo je Petrovo oproštajno pismo. Započinje predstavljanjem najvećeg izazova. Isusovi sljedbenici moraju biti ljudi koji nikada neće prestati rasti. Zatim slijede dva završna upozorenja o rastućem broju lažnih učitelja koji svojim pokvarenim načinom života i krivom teologijom zavode kršćane u ovim crkvama. Kroz cijelo pismo Petar se suprotstavlja optužbama ovih učitelja koje oni imaju protiv njega i drugih apostola. Petrov je cilj obnoviti povjerenje i red u ovim crkvenim zajednicama. Petar započinje pismo podsjećajući te crkve da je kroz Isusa Bog pozvao ljude na sudjelovanje u njegovoj božanskoj naravi, što znači dijeliti Božji vječni život i ljubav, što je veličanstveno i zahtijeva cjeloživotno predanje. Kako bismo primili ovaj dar, trebamo se obvezati na razvijanje istih karakternih obilježja koje Bog posjeduje u svojoj prirodi. Petar ovdje nabraja 7 vrlina kojima trebamo težiti, a posljednja obuhvaća i okrunjuje sve ostale. To je ljubav, za koju Isus kaže da znači predanje samog sebe na dobrobit drugih, bez obzira na njihovu reakciju i cijenu. Ljubiti, prema Petru, znači sudjelovati u Božjem životu. Petar zatim iznosi svrhu pisma. Budući da on neće biti još dugo prisutan da ih iznosi uživo, to će biti podsjetnik na njegova učenja za iduće naraštaje. Prije nego umre, on želi ispraviti ove optužbe lažnih učitelja koji iskrivljuju Isusovo učenje i učenja ostalih apostola. Petar se prvo osvrće na optužbu skeptika, sadašnjih i budućih, da su apostoli izmislili tvrdnju kako je Isus uskrsnuo od mrtvih, te da se Isus zapravo neće ponovno vratiti. Zbog toga, Petar iznosi svoje svjedočanstvo kao očevidca tog silnog trenutka Isusovog preobraženja na gori. Sjeti se priče iz 9. poglavlja Evanđelja po Marku. Apostoli su vidjeli Isusa uzvišenog kao kralja, a njegovo uskrsnuće znači da on sada živi kao kralj i jednoga dana će se vratiti i spasiti naš svijet. Budući Isusov povratak s kojim dolazi i Božje kraljevstvo, ispunjenje je svega onoga na što su drevna pisma upućivala. Riječi starozavjetnih proroka nisu samo izmišljene maštarije, već je kroz te ljudske riječi i kroz Isusa sam Bog nama progovorio. Petar zatim nastavlja i osvrće se na prijetnje koje dolaze od strane tih učitelja i usmjerava se na još neke njihove optužbe. Kao prvo, ti učitelji niječu činjenicu posljednjeg suda kada će Bog suočiti sve ljude s posljedicama njihovih odluka, budući da su poučavanjem u crkvama ostvarili veliku zaradu, a da ne spominjemo činjenicu da su i okolo bludničili. Ovo poricanje tim učiteljima omogućuje da odbace Isusova učenja o novcu i seksualnosti. Ali Petar podsjeća čitatelje da Bog može i da će pravedno kazniti svaku pobunu, te navodi 3 primjera kada je Bog to u prošlosti i učinio. Prvo spominje priču o sinovima Božjim iz Postanka 6. poglavlja, na način kako je bila protumačena u popularnoj židovskoj knjizi tog vremena, prvoj Henokovoj. Prva Henokova govori da su sinovi Božji pobunjeni anđeli, koji su prešli svaku mjeru spavajući sa ženama, te ih je snašla Božja kazna. Zatim Petar spominje potop, a nakon toga događaje iz Sodome i Gomore. U svakom primjeru vidimo pobunu koja rezultira Božjom osudom. Ali, Petar piše, Bog je uvijek bio vjeran u izbavljanju svoga naroda, te navodi priču o Lotu kao primjer. Nadalje, Petar spaja sve te drevne priče kako bi objasnio način života ovih pokvarenih učitelja. Oni također žive za novac i blud, preziru Božji autoritet i navode ostale ljude da misle kako Bog ne brine o moralnim odlukama. Ti učitelji naučavaju da su kršćani slobodni i onda to koriste kao dozvolu da rade što god žele. I zbog toga će Petar kasnije u 3. poglavlju spomenuti Pavlovo pismo. Čini se da su ovi učitelji izvrnuli Pavlovu poruku o slobodi u Kristu, no to nije ta sloboda o kojoj Pavao govori. I Petar jasno ističe kako ovi učitelji nisu slobodni. U stvarnosti, oni su robovi svojih tjelesnih nagona. Činjenica da su to kršćani sve ovo čini još više tragičnim, jer to što znaju Isusova učenja čini ih dvostruko odgovornijima. Postali su žalostan primjer ljudi koji opisuju drevne izreke, koje govore o psu koji se vraća svojoj bljuvotini ili opranoj svinji koja se vraća u blato.
Petar se potom osvrće na argumente učitelja koji negiraju posljednji sud. Oni govore, naraštaji Božih ljudi dolaze i odlaze, bez da su vidjeli ispunjenje svojih nadanja. Gdje je obećani Isusov povratak? Petar odgovara tako što ukazuje na besmislenost ovog argumenta. Pogledajte oko sebe, kaže Petar, ovaj predivan svemir kojega smo naselili. Činjenica da uopće postojimo znači da je u jednom trenutku u prošlosti Božja riječ prouzrokovala nastajanje nečega iz ničega i iz kaosa stvorila red. I on to može ponovno učiniti. Stoga je ispravnije postaviti sljedeće pitanje. Zašto Bog toliko dugo čeka? Petar nas podsjeća da je naše ljudsko poimanje vremena vrlo ograničeno. Duga vremenska razdoblja u kojima Bog djeluje ne mogu se uklopiti u okvire našeg vrlo kratkog životnog vijeka. Ta duga vremenska razdoblja zapravo su znak Božjeg strpljenja, jer svaki naraštaj ima priliku prepoznati svoju sebičnost, poniziti se i pokajati pred Božjom milosti. A na dan Gospodnji Božja će milost tu priču privesti kraju. Ovdje Petar koristi proročke pjesme Izaije i Sefanije koje opisuju dan Božje pravde kao oganj koji proždire. Petar govori da će nebesa proći i da će stoiheja izgorjeti. Ovo je grčka riječ koja se može odnositi na elemente. U tom se slučaju to odnosi na uništenje materijalnog svemira. Ili je vjerojatnije da se odnosi na nebeska tijela, to jest zvijezde. Ta riječ ima to značenje u 34. poglavlju proroka Izaije, odakle Petar i citira ovaj tekst. U tom slučaju, ta rečenica je metafora o tome kako će se nebo oguliti, slikovito govoreći, pred Bogom koji sve vidi. I zbog toga, Petar govori, na Božji će se dan, zemlja i njezina djela otkriti. Konačna svrha Božje sveobuhvatne pravde nije da samo zagrebe materijalni svemir, već da otkrije zlo i nepravdu i ukloni je, kako bi mogla nastati nova zemlja. Zemlja koja je puna pravde, Božje ljubavi, te ljudi koji poznaju i ljube Boga i svoje bližnje kao same sebe. Petar zaključuje izjavom da je to istinska kršćanska nada koju su Isus i svi apostoli navješćivali. To uključuje i Pavla, čija pisma mogu biti krivo shvaćena ako ih se vadi iz konteksta. Ali svi apostoli razmišljaju jednako. Stoga, Petar daje crkvi svoj posljednji savjet. Ton druge Petrove jest snažan, ali Petrova strast proizlazi iz čvrstog uvjerenja da Bog voli ovaj svijet i da je odlučan u namjeri da ga po Kristu spasi. No, to znači da se Božja ljubav mora suočiti s grijehom i nepravdom koji uništavaju njegov svijet kojeg ljubi. I kada dođe vrijeme za to, Bog će to i napraviti, te će tako stvoriti novu budućnost za čovječanstvo i cjelokupni svemir. Druga Petrova nam otkriva tu viziju nade za cijeli svijet i izaziva nas da u svjetlu te nade preispitamo naše svakodnevno življenje. I to je ono o čemu govori druga Petrova poslanica.